Dobrodošli na Jezikomат kanal na kojem rješavate svoje jezične dvojbe. Ovisiti ili zavisiti? Je li pravilno zavisi o nečemu, zavisi od nečega ili je pravilno ovisi o nečemu? To jest, je li pravilno onda tvoriti pridjev zavisan u obliku zavisan ili ovisan? Ako se sjetimo kako su glagoli nastali, odnosno što oni izvorno znače, pa na primjer glagol ovisiti znači visjeti o nečemu, a glagol zavisiti znači visjeti za nečim, onda će nam odmah biti jasno da je pravilan samo onaj prvi oblik, visjeti o nečemu. Dakle, nešto visi o koncu, a ne visi za koncem. Isto tako, ručnik visi o klinu, na primjer, a ne visi za klinom. I tu nam je odmah jasno da je onda i glagol, na primjer, imenica nezavisnost nepravilna, pravilno je neovisnost. I kada našu Hrvatsku domovinu, kada je obilježavamo pridjevima, onda je pravilno reći da je ona neovisna, odnosno da ne ovisi ni o kome, a nije pravilno nezavisna. Također, pravilno ćemo reći da je netko neovisan kao osoba o nekom drugom i da želimo biti neovisni o nekome, a ne nezavisni o nekome. Jednostavno trebamo upamtiti da je oblik ovisiti o nekome jedino pravilan. Također trebamo paziti, kad smo već naučili da je pravilan glagol ovisiti, da nije pravilno ovisiti od nas, nego je pravilno ovisiti o nama. Dakle, netko ovisi o nekome, a netko ovisi o većem ili manjem broju ljudi ili o nekim situacijama, a nije pravilno da ovisi od nečega ili od nekog. Budite neovisni i djelujte samostalno, ali s druge strane djelujte u skladu sa svojim širim i užim društvenim zajednicama. Nemojte baš biti potpuno neovisni o bilo kome, jer neovisnost i nekakva maksimalna sloboda, odnosno samostalnost, neusklađenost s društvenom zajednicom, s većim ili manjim brojem ljudi, ipak, rekao bih, nije idealna. Barem ne u svim područjima, u svim kontekstima. Hvala vam lijepa na praćenju, čuvajte se i nastojte što bolje učiti hrvatski jezik.